Želja investitora je imati kuću s obnovljivim izvorima energije, kako bi uštedjeli na režijama. Budući da je kuća u području gdje je voda tvrda, prvo je ugrađen omekšivač vode. Zahvaljujući njemu, stanari su se dugoročno riješili kamenca. Prije 10 godina postavljen im je plinski kondenzacijski uređaj, kojim griju prostor i pitku toplu vodu. Nedugo nakon toga postavili su i solarni sustav. Na površini su montirani vakuumski kolektori koji zagrijavaju spremnik, u spremnik je ugrađen električni grijač koji po potrebi grije spremnik u zimskim mjesecima. Trenutačna investicija je ugradnja dizalice topline, zrak, voda za grijanje i hlađenje. Dizalice topline ili toplinske pumpe su uređaji koji omogućuju prijenos toplinske energije iz sustava niže temperaturne razine, kao što su zemlja, površinske ili podzemne vode, okolni ili onečišćeni otpadni zrak, u sustav više temperaturne razine korištenjem dodatne energije. Sustav se sastoji od vanjske jedinice koja preuzima toplinu iz okolnog zraka, te ju podiže do temperature zagrijavanja interijera. Stvorena toplina se radnim medijem prenosi do unutarnje jedinice izoliranim bakrenim cijevima, gdje se u izmjenjivaču topline grije voda. Zagrijana voda odlazi do potrošača te zagrijava vaš prostor. Država subvencionira investiciju u dizalice topline. Uglavnom pokriva 50% investicije do maksimalnog iznosa od 15.000 kuna. Zbog smanjene potrošnje, prosjek povrata investicije iznosi 7 godina. U slučaju državne subvencije, taj se rok vidno skraćuje. Cijena ovog tipa grijanja je nekoliko puta jeftinija od grijanja na fosilna goriva. Zahvaljujući kompleksnim regulacijama možemo odrediti u koje vrijeme će se uključivati pojedini uređaji. Pomoću vanjskog osjetnika automatika prepoznaje temperaturu zraka. Unesemo cijenu plina, dnevnu i noćnu cijenu električne energije, te na temelju toga automatika sama određuje kada će koji od uređaja biti najisplativiji za pogon. Za kupnju i ugradnju dizalice topline obratite se VL Automatici, kod kojih možete pronaći prodaju sve opreme te montažu i servis svih uređaja za grijanje i hlađenje.